U Foči su do sada ponovo izgrađene dvije džamije, Atika Lipašina i Careva džamija, a ponovnom otvaranju Aladža džamije svi se posebno raduju. Ostali su oni, da kažem, osjetljivi, precizni radovi, detaljni radovi koji zaista iziskuju malo više vremena. Tako da su to stvari zbog kojih mi ne možemo tačno precizirati kada, jeli, da kažemo datum, kada će biti otvorenje Aladže džamije, jer planiramo da je ne otvorimo dok svaka sitnica ne bude urađena onako kako treba. Govoreći o značaju ove džamije, Dženan Efendija Krajišnik ističe kako je ona jako bitna za Bošnjake sa ovih prostora. Aladža džamija zaista ima jednu veliku ulogu, kulturnu, historijsku ulogu za sve nas Bošnjake, ali naravno i vjersku ulogu za nas Bošnjake, kako na ovim prostorima, kako ovdje u Foči, kako u istočnoj Bosni. Također ona ima zaista te iste uloge velike za sve nas Bošnjake, muslimane u cijeloj Bosni i Hercegovini. Aladža džamija je sagrađena polovinom 16. stoljeća i važila je za jedan od najvrijednijih objekata orijentalne kulture na Balkanu. Inače, Međlis islamske zajednice Foča je u tom gradu do 1992. godine imao 12 džamija. Za vrijeme agresije na našu zemlju sve džamije su porušene ili minirane, a njihovi ostaci su uklonjeni.